Dobro, budući evo, da je dvorana poprilično puna, nemamo što više čekati, krenut ćemo. Lijepa pozdrav, dragi prijatelji i gosti. Evo kao predsjednik građanske udruge Mlado Sunce, čast mi i zadovoljstvo vas ovdje pozdraviti. Uistinu sam sretan i zahvalan što ste došli u ovakvom velikom broju. Nadam se da ćete večeras pomijeti duhovne dare sebi i svojima bližnjima. Uistinu, evo, sam sretan i zahvalan što je naš prijatelj, suradnik i brat u Kristu, Mijo Barada, večeras ovdje s nama. Hvala mu za svaku žrtvu, za ljubav, za odricanje, za potporu. Evo, dragi Mijo, otprilike prije 2 mjeseca si bio u Širokom Brijegu. Tada je jedan određeni manji broj ljudi ovdje bio. Nakon tvoga gostovanja u Agapeu, ja vjerujem da je silina i snaga tvoga svjedočanstva potaknuta Duhom Svetim odjekla u našem hrvatskom puku i evo, upravo to svjedoči ova kino dvorana koja je ispunjena do posljednjeg mjesta. Ja više neću ništa kazati, dragi Mijo, izvoli da uzme riječ. Dobrodošao. Hvaljeni su svima. Počet ćemo svaki, i ovaj susret kao i svaki ostali s molitvom. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hvala naš svaga i dajna nas i opuštamo duže naše, kako i mi opuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i va za i vijek vijekova. O Bože svemogući, svesilni, Ti gospodaru vremena i vijekova, svih stvorenja i sveg stvorenog, izdi svoj milosni blagoslov na narod koji je sabran u ime Tvoje, učini nas srca plodnim za Tvoju riječ, da se proslavi ime Tvoje. Oče sveti, to Te molimo po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Sa djetetom mirim svojim, Ti nas, Majko, blagoslovi. Puno vam toga želim kazati. Najprije srca vam hvala što ste došli ovako lijepom broju. Ja sam Mijo Barada, diplomirani inženjer poljoprivrede. Živim u Segetu Donjem kod Trogira, agronom sam po struci i bavim se proizvodnjom mandarina, limuna i naranči. Prije sam se bavio puno proizvodnjom krompira, radio sam za Holanđane, vodio sam ogledna polja za produkciju novih sorti i bio sam jedan od onih koji to radio u Ministarstvu poljoprivrede. Zahvaljujući tom poslu obišao sam cijelu Dalmaciju, cijelu Hrvatsku, brojna područja. Držao sam predavanja o krumpirima. U prvom dijelu, u drugom dijelu bi uvijek držao predavanja o molitvi. Ako želite biti dobar proizvođač krumpira i bilo čega drugog, morate znati dobro moliti. Ako dobro molite, onda doista vaše njive bogato rađaju. Sretno sam oženjen čovjek sa svojom ljubljenom Amerikom, imam za sad 4 djece. Najstarija je Miriam koja ima 20 godina, studira teologiju. Mihajl ide u 3. srednje, Daniel 8. i Emanuel u 3. osnovne škole. Već 30 godina vodim različita edukativna predavanja i zajedno sa brojnim svećenicima brojne terapeutske seminare. Od 2010. godine zajedno s misionarima, zajedno sa Augustincima iz Paringa, osnovao sam Međunarodno udruženje misionari božanske ljubavi. Otišli smo kod Svetog Oca Pape Benedikta, koji je dobar prijatelj sa generalom Augustinaca. Iskazali smo mu naš rad, sve što radimo, i on je dao svoj papinski blagoslov na naš rad i počeo, jako puno kaže, za nas moliti. Jako mu se svidjelo.
Naime, suradnja koju imamo i rad koji radimo, urodilo je plodom da u Usincima je toliko zvanja da more širi samostan, što je rijetkost i u Hercegovini i Hrvatskoj, da u nekom samostanu imate toliko mladića, tri puta više mladih od 30 godina, ispod 30 godina, nego onih starijih od 40 ili 50 godina. Svaki od nas ima svoje probleme. Pogledajte osobu pored sebe. Pogledajte slobodno. Gledat ćete se večeras dosta. Moramo se noći gledat. Koga vidite? Kad dođete u dućan, onda ste kupci. Kad dođete u doktora, onda ste pacijenti. Kad idete na hodočasnice, onda ste hodočasnici. Kad idete u turizam, onda ste turisti. Kad glasujete, onda ste glasači. I sve je to djelomična istina. Ko smo mi u biti? Mi smo ljubljena Božja djeca. Rijetko kažemo osobi pored sebe. Rijetko kažemo obitelj jedno drugom. Ti si ljubljeno Božje dijete. Pa s tom evanđelskom istinom večeras obradujte osobe pored sebe. Recite osobi pored sebe. Ti si ljubljeno Božje dijete. Ako se ne znate, upoznajte se. Upoznajte budućeg sveca, sveticu. Nema smisla da ga upoznate te kad dođete u nebesa, a ti si bio na onom molitvenom susretu u Širokom Brijegu, kad je Mijo vodio, žao mi što se tad nismo upoznali. Kažite svojim osobi pored sebe. Bilo mi je zanimljivo na jednom seminaru u Kevnu, prišao mi jedan mladić i kaže, Mijo, kak će biti ono upoznaj budućeg sveca, sveticu pored sebe, a kažem, idućem seminaru. Kaže on, šteta, zašto? Oko mene same bakvice u drugom kraju dvorane lijepe cure. Pripazi, sinko, drugi put gdje sjedaš. Drago mi je da je večeras puno mladi. Svakog od nas muče određeni problemi. Određene spoznaje koje imam nisu pale s neba. Vi koji ste već čitali moju knjigu Tri koraka vjere u kojem sam napisao patnju svog života, vidjeli ste kako me kroz patnju Bog vodio, učio, kako dublje molit, kako otkriva smisao molitve, snagu molitve, kako ustrajno molit. Pa počet ću redom ono najkraće, da ipak poučimo jedan koncept. Rođen sam u katoličkoj obitelji koja je počeo i maminoj liniji dala puno zvanja. Ali za vrijeme komunizma, vi dobro znate i ovdje u Hercegovini kakav je bio progon, mi koji smo bili katolici bili smo građani drugog reda, a zahvaljujući tom imao sam i evanđela čuvara, jednog od Boga, drugog od partije. Tako da sam uvijek dobro pazio što govorim. Prva kriza vjere je došla u moje 21. godini života. Moja baka i otac svršili su istu bolnicu, bolnicu Rebro u Zagrebu. Baka imala karcinom maternice, a tata imao komplicirane operacije na bubrezima. Na badnji dan 1981. godine posjetio sam ih u bolnici. Baka je umirala. Opraštao sam se od bake, znao sam da više neću nikad vidjeti. Onda sam došao kod oca koji se tresao od groznice i molio Bože ako ti ima, taj dan operiran bio, daj mi smrt, ne mogu više podnositi bolove. Sve se skupilo u meni. Zašto Bože? Zar nije dovoljno što nas komunisti progone? Zar ćeš i ti udariti na nas? Oprosti mi Bože moj, ali moja vjera ušla u krizu. Ti si rekao kucajte i otvorit će on se, tražiti, dat će on se, pitati, dobit ćete. Molim te, ako ti stvarno postojiš, udjeli mi znak koji će mi uvjeriti da si ti živi Bog. Ako mi daš taj znak, ja ću ti potpuno posvetiti svoj život. Molio sam ostrano 14 mjeseci. Nakon 14 mjeseci 27.1.1983. godine došao sam u Međugorje. Dotad sam bio, smatrao sam sebe dobrim katolikom, pun strahova. Nisam mogao prihvatiti svoj slabi vid, čelavost. Imao sam više kronične bolesti. Jako sam se bao smrti do te mjere da na pogreb nisam išao. Čudio sam se, dobro ako sam doista pravi katolik, zašto strahovi, zašto sebe ne mogu prihvatiti? Zašto nema onog pravog unutarnjeg mira? A svaki dan molim, svaki dan idem na svetu misu, molim krunicu. Nešto neštima. U Međugorju sam imao milost da budem prisutan u kazanju. I dok su djeca vidjeli Majku Božju, ja sam prvi put u sebi čuo Boži govor. Bože riječ. Sine moj, ili ti jasno da je ovo moje djelo? Ili ti sad jasno da u životu nije najbitnije da li ćeš biti bogat ili siromah, bolestan ili zdrav, star ili mlad? I da je najbitnije da nađeš meni u svom srcu, a onda u svijetu oko sebe. Želiš li biti sretan, sine moj? Da, Bože moj.
Želiš li doći u nebo moje? Da, Bože moj. Bio sam presretan, ne zadugo. Imao sam djevojku s kojom sam planirao brak. Onda se sve srušilo. Najprije mu moj duhovnik proglasio ludim, pa savjetovao roditeljima da me vedu na psihijatriju ili bar psihijatru. Četvrta Božja zapovijed govori o poslušnosti prema roditeljima. Otišao sam kod psihijatra. Pretpostavljam da se mnogi vas bili kod psihijatra, znate kako izgleda kad dođete na psihijatriju. Dva i po sata sam razgovarao sa psihijatrom. Svjedočio sam o onom što sam doživio u Međugorju. On je uvijek govori još. Ja sam nakon dva i po sata rekao više nema šta reći. On je raširio ruke, zagrlio me i kaže hvala ti što si došao. Konačno sam sreo čovjeka koji našao Boga, koji ima mir. Pomogni mi da ja nađem Boga. Od tada više nisu slali psihijatru. Pustili su me. Ali u moj život je došao nebi. Ostavila mi je djevojka na dan zaruka. Počeli su noćne more. 6 mjeseci nisam spavao. Po 6 mjeseci došao sam na jedan molitveni susret. Svi su pjevali, plesali, slavili gospodina. A ja sam plakao. Rekli su mi, zašto Mijo plačeš? Ovdje je Isus. A kaže, znam da je. Ali otkad sam ga ja našao u svom životu, sve mi ide naopako. Pomolili su se za mene i rekli su, proroštvo, spoznaju. Ljubljeni sine moj, još nisi otkrio koje karizme imaš i nisi se naučio s njima koristiti. Zato te đavo sad želi uništiti jer kasnije neće moći. Ja sam znao da sam po sakramentu Svete krizme primio puninu darova Duha Svetog. Znam da svaki od nas ima puninu tih darova. Ali nisam znao koji su sve to darovi. Znam ne. Onda sam počeo intenzivno moliti i kroz molitu se otkrilo služba oslobođenja, služba ozdravljenja, služba evangelizacije. Onda sam molio sat ili dva vremena. Po 5-6 sati pred presvetni 7 mjeseci sve god se nije otkrilo. Kad pogledamo povijest Evrope, odostajemo u šoku pred otkrićem da u 4000 godina povijesti Evrope, samo 150 godina je vladao mir u cijeloj Evropi, a svim ostalim godinama je vladao veliki ili manji rat na području cijele Evrope ili dijela Evrope. Pogledajte, cijela Evropa, samo 150 godina mira. A šta se događa u ratu? Kad pogledamo prvi i drugi svjetski rat, preko 100 miliona muškaraca je ubijeno na frontovima ili u logorima ili poginilo od različitih bolesti koji su harali u ratu, osim od tifusa. Poslije prvog svjetskog rata došla je Španjola, velika groznica, gripa. On je da je više žrtava nego čitav rat. A šta se događa kad majka, kad dijete nema oca? Majka ostaje sama, ne može stići sve. Dijete nikad ne doživi onu ljubav oca koju bi trebalo doživiti. A da bi imali lakši put do Boga, ispravni put do Boga, da bi osjetili Boga oca i njegovu ljubav, potrebno da osjetimo zemaljsku ljubav svog oca, da osjetimo tu ljubav kroz koju nas ljubi nebeski otac. A da bi imali ispravan odnos s majkom Božjom, jako je bitno kakav je odnos s našom zemaljskom majkom. Jer je on blokiran. Ako smo u ranjenom odnosu prema svom zemaljskoj majci, onda ćemo imati teški odnos s majkom Božjom. Radio sam jedno istraživanje u Njemačkoj, Austriji, Hrvatskoj, Hercegovini. U svim župama gdje sam imao predavanje ili seminare, uvijek bih pokušao sabrat koliko je žrtava, koliko je muškaraca poginilo u prvom ili drugom svjetskom ratu ili ubijeno u logorima, zarobljeništvu, streljano ili nisu podobni komunističkoj partiji ili nacističkoj partiji bili ili nekoj drugoj partiji. Onda dođete do strašnih podataka da praktično rijetko naći župu u kojoj za vrijeme prvog ili drugog svjetskog rata nije zvono zvonilo mrtvačko bar jedan put jedno. Pa zamislite, u 3, 4 ili 5 godina rata 150, 200 muškaraca, 300 muškaraca poginuli iz jedne župe. Samo se udovice povećavaju, broj udovica, broj djece koji su ostali siročad, broj zaručnica koja je ostala bez zaručnika. Svaki put kad bi se oglasilo crkveno zvono, svi bi se tresli u selu. Pitali se, ko je danas poginio? Koga više nema među nama? I samo se povećavao broj u cvijetu. Upravo te rane u
kojima su poginuli muževi i očevi, posebno u Prvom i Drugom svjetskom ratu, smatraju se u Europi najteže rane na području očinstva u povijesti Europe, gdje posljedice osjećamo i dan danas. Imate čitave generacije koje su odgojene bez oca. Nikad neću zaboraviti jednu gospođu Njemačke, došla mi na seminar plaćući, a bila je tema baš molitva za rodoslovlje. Kaže, dragi mio, zamisli kako je meni bilo teško u mojoj obitelji. Bilo nas je 12, braći i sestara, 6 braće, 6 sestara. Jedan po jedan su braće odlazili na sibirski front i ginuli se. Kad je poginio 6. brat, otac je uzeo konop i objesio se u štali. Ostala je majka s nas, 6, malih curica. Kako smo teško živjeli, probivali se kroz život. A šta ide dalje uz rat? Silovanje. Svaka vojska siluje. Kad je prolazila Crvena armija kroz Jugoslaviju, silovala je. Kad je došla armija u Austriju gdje je prošla, silovala je. Kad je došla u Njemačku, silovala je. Ja po Austriji imam puno i njemačkih seminara. Onda često puta zamolim župnike, dajte mi popis rođenih 1946. do 56. Zavisno dokad su Rusi bili u tim župama. U Austriji su bili 10 godina. Onda imate grozne podatke. Ne zna se ko je otac djeteta. Djete je kršteno, otac nema imena. Ili je žena silovana. Računa se u Njemačkoj da je silovano preko 5 miliona žena od Rusa. O tome se nikad ne govori, moralo se šutiti. A djeca koja su začete iz silovanja, nose traume, kao i majke. Majka je doživjela traumu silovanja. Prihvatila je djete, ne način i osobu na koju je dobila to djete. I kad molimo za takve majke, onda redovite imaju jako bolne reakcije. Da molimo da mogu oprostiti svojim silovateljima. Svima onima koji su im dostojanstvo uništili. Često puta su te žene bile čak i u logorima, zatvorene, pa silovane više osoba. I dok god ne oprosti svojim silovateljima, ne mogu imati mir. U Sloveniji, kad sam na seminaru molili za jednu djevojku, rekla je, dragi, ja te ne čujem i ne vidim. A bila je ispred mene do prije 10 sekundi i čula i vidjela. Onda sam ju pitao, dobro, gdje je problem? A ne šutila, nije mogla govoriti. Imala je papir i tamo je pisalo u jednoj rubrici bona sjećanja. Silovana dočuha, 2 polubrata i 3 susjeda. To je bio ključni problem. Nije mogla oprostiti, teške rane. Bilo je potrebno 6 mjeseci molitve da dobije milost da može oprostiti. Da može baš ono reći u srce opraštan. I da može prihvatiti svoj život nakon silovanja. I kad je to učinila, završila je teologiju, otišla u redovnice. Da se posvjeti onima koji su doživjeli slično zlostavljanja kao oni. Ja sam kroz 30 godina upoznao jako puno žena koje su zlostavljane. Ne samo od vojske, ne samo od nekog na ulici, nego od članova vlastite obitelji, svojih očeva, djedova, rođaka, stričeva. To je strašno koliko se kriju tajne patnje našim obiteljima. Sa dragim mojim prijateljem Fra Smiljanom Draganom Kožulom imao sam puno seminara po Njemačkoj, po Hrvatskoj, Bosni. Puno puta bi molili. Kad smo imali seminar za Pume, koji je bolio profesionalne vojnike iz Vukovara, iz Varaždina, koji je bolio od PTSD-a, ili smo kapeli sto, bile na zidovima 100 slika poginulih vojnika, u kapeli 100 osoba koji imaju PTSD, i svi su rekli samo jedno, razmišljam kako oduze sebi život, a da moja obitelj ne pati. Svako malo neki branitelj oduze sebi život. Nije se mogao nositi sa traumama koje rat ostavili u srcu. Gledao sam jedan dan, 2 dana, ta ozbiljna lica. Ima sam osjećaj da ne mogu doći do njih, da neću moju riječ. Riječ ono koji upućuje ime Božje. Drugo večer sam rekao, gospodin, idem kući. Ne mogu, ovo preteško je. Gospodin je rekao u srcu, idi. Ja, možeš ići. Ja nikoga ne silim da radi na mojoj njivi. Ali prije nego doneseš konačnu odluku, zapitaj se, sine moj, u kakvom će svijetu živjeti tvoja djeca i da li će ga uopće biti? Tad sam imao 2 djece. Sam zamislio da neko sile moju čerku Miljam. Rekao bi, Bože, zašto si to dopustio?
A šta bi Bog rekao? A sine moj, dao sam ti karizme, zašto ih nisi koristio? Zašto si bio pasivan u svom životu? Gorko sam zaplakao i vratio se natrag. Idući dan se sve promijenilo. Vojnici se zatvorili, počeli su se rađivati, radost je ušla u njihovo srce i koliko mi je poznato, niko od njih nije oduzeo sebi život. Već 10 dana kasnije imao sam sa Frasmiljanom seminar u Banja Luci kod biskupa Komarice, Franje Komarice. I nakon seminara on me pozvao da dođem u njegovu sobu. Iako mi poglede, dragi Mio, na ovom zidu su vojnici ubijeni za vrijeme Drugog svjetskog rata i komunističkog režima. Bio je zid pun slika, uglavnom mladih svećenika. Onda je pokazao drugi zid. Ovdje su svećenici ubijeni za vrijeme zadnjeg rata u Bosni. Onda je pokazao 2 prazna zida. I rekao, ova 2 prazna zida čekaju nove ratove ako mi katolici ne izvršimo svoje poslanje. Onda mi dao blagoslov i rekao, idi, budi ustrajan na Božoj njivi, druge potiči da radi na Božoj njivi, jer potrebe su velike. Ali malo onih koji stvarno žele raditi, posvetiti se na bilo koji način, bez obzira da li se radi o redovnicama, redovnicama, svećenicima, ili nama koji smo pozvani kao laici da budemo aktivni u svojim poslanjima i da svjedočimo Krista. S kojim pravom možemo vjerovati da ćemo živjeti u miru? Na osnovu čega mogu graditi kuću za svoju djecu, za svoju unučar i misli da će biti u miru? Ako sam ja sam prošao jedan rat, moj otac 2, moj djed 2. Jedino ako se čvrsto ukorijeni na Isusa Krista. A što to znači? To znači postići ono jedinstvo s njime, za koje Sveti Pavao kaže, ne živim više ja nego Krist u meni i ja u Kristu. To znači dopustiti Isusu da gleda kroz tvoje oči, da grli kroz tvoje ruke, i da ljubi kroz tvoje srce. To znači da ljubiš prvi, uvijek, u svakoj situaciji. Ne one koji te ljube, njih je lako ljubiti, nego oni koji ti zavide, koji te ugovaraju, koji te žele ubiti, koji svašta protiv tebe lažno svjedoče. Njima doni Božu ljubav. Pokazati da ih ljubiš u njihovoj griješnosti, njihovim slabostima, ne svojom ljubavlju, nego ljubavlju Božovu koja je u tebi. Jer svakog od nas Bog neizmjerno ljubi. Za svakog od nas Krist je dao na križu svoj život. Za svakog je raspet, nije za Miju samo ili za tebe ili njega. Za svakog od nas. Sa smrću na križu dok im je 3 ropstva. Ropstvo smrti, Sotone i grijeha. Da nijedan koji vjeri u njega ne umre nikada. I zato Krist je naše ruke. Kad sam imao seminar u Rumunjskoj, bilo je oko 600 ljudi u sportskoj dvorani. U 5 dana su se prijavili, 3 mjeseca prije seminara, nisu mogli stati u crkvu, pa su se preselili u dvoranu. Onda je jedan mali u srcu osjetio poziv, zagrlio osobu pored sebe. Onda rekao Isusu, pa ti si Bog, ti si svemoguć, napravi to ti. Onda mi Isus reka, ja jesam svemoguć, ali želim to učiniti kroz tvoje ruke. Onda je dobiva da ide po dvorani i da grli osobe koje su nemoćne, koje su bolesne. Osjetio takvu radost u duhu, takvo veselje. Shvatio koliko je vrijedan svaki život, pa tako i njegov život, i prestao je živjeti griješno i počeo je živjeti onako kako nas Bog poziva. Ko su sveci? Jer vidite ko sveca budućeg ovdje među nama. Sveci su jedini normalni ljudi koji su živjeli na ovoj zemlji prije nas. Sad pogledajte dobro, jer vidite koga smatrate da je normalan u dvorani. Jer osoba pored vas normalna. Ako je, onda treba živjeti sveto. Ako nije, onda znači da živi u grijehu, da se treba ostaviti griješnog puta i poče živjeti sveto. Šta su radili sveci? Ponavljam, ljubili su prvi, praštali su prvi. Je to teško? Ja znam da nije, pogotovo u braku. Pogotovo ako imate svekrvu ili punicu, onda je jako teško. Ali zato je brak sakramena posvećenog života. Naravno, nikad nije ništa lako. Najteže je ljubiti sebe. Najteže je prihvatiti svoju griješnost, svoje slabosti. Najteže je se suočiti svojim griješnostima i slabostima i poput svetog Augustina udara se u prsa, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, uvika. Mi lako primijetimo slabosti kod drugih, ali svoje teško. A trebali bi baš obrnuto. I ja sam takav bio. Ja sam vidio što ne valja kod ljudi, a mislio ja sam dobar. Kad sam počeo raditi na sebi,
onda sam vidio koliko sam daleko od onoga kakav bi trebao biti. Kad sam imao krizu u braku, onda sam htio svoj ženi reći, znaš Erika, to i to moraš promijeniti od kod sebe, inače ne štima. Ti si kriva što brak ne funkcionira dobro. Ja sam dobar. Da sam se pomolio i pitao Isus se šta ti kažeš, kako da postupim. Isus mi je rekao, napišem pismo, počni ovako. Ljubljena moja Erika, hvala ti što me ljubiš. Usprko svim mojim slabostima i manama, hvala ti što si još uz mene. Svom ljubavlju, dobrotom i molitvom. Pomozi mi da popravim. Onda sam taksativno nabrojio u čemu nisam dobar muž, dobar otac, svjedok vjere. Ono, golu istinu. Što treba promijeniti? Skrati gledanje televizije, skrati beskorisne razgovore, skrati beskorisne kave, više priča s djecom, više priča sa ženom, pojačati obiteljsku molitvu i tako redom. Sam to sve lijepo napisao i dole tvoj zahvalni muž. Sam stavio na noćni ormarić, zapravo u kuhinju. Idući jutro se Erika nije htjela nikako probuditi. Nisam se htio nikako probuditi. Erika je otišla u kuhinju. Kasnije kad sam došao, nije bilo pisma, mislim sam uzela ga ona. Sad sam očekivao u podne ručak, reći ona, dobre mužu, ajde idemo, ovo kod mene nešto ima. Ali ništa se nije dogodilo. 3 dana ništa nije govorila. Onda sam sve prokopao u kuhinji, da slučajno pismo nije palo, a nigdje ga nije bilo. Pa sam pitao djece, ste našli koje pismo, nisu ništa. Onda sam čekao, 7 dana je prošlo. Onda jedno jutro se moja žena nije htjela probuditi. Bilo jasno, došao sam u kuhinju, našao sam pismo. I u pismu je baš točno nabrojila ono što je meni smetalo. Ali sad je ona ušla u svoje srce i vidjela svoje slabosti. Isus nas uvijek, i baš to se napisala. Isus nas uvijek poziva da uđemo u svoje srce. Gospod u Međugorju kaže u više navrata, ja sam bila prvi tabernakul Boži ovdje na zemlji, ovdje sam da pomogne vama da postanete tabernakuli mog sina. Da moj sin prebivo vama, da budete svjedoci vjere, da oni koji nisu poznali njega po vama spoznaju da je živ jer živi u vama. Da vam očisti štalice svog srca, prijestolje svog srca, da doista budu jasnice Boga sve moguće. To ja ovako, nije. Trebam umrijeti svojim vješnostima, sklonostima, svemu svom neredu i ući u Boži red i sklad na području materije, duha, i transcendencije. Treba se ostaviti griješnog života. I upravo o tome želim večeras govoriti. Ovo je godina posvećena ženama, majkama. I da nije majke, ne bi nas ovdje večeras bilo. Bog je Boga na bezbroj načina učiniti da se stvaraju djeca njegova. A tu radost nije htio ostaviti za sebe samo, nego na jedan način, slikovito kazano, podijeljuje sa braćim drugovima, sa mužom i ženom. Da u zajedništu s njime budemo sustvoritelji novog života, ljubljenog djeteta Božijeg, budućeg sveca, budućeg stanovnika neba. To je neizvješeni dar koji nam je dan, ali mi ga ne znamo cijeniti, ne znamo ga vrednovati. I danas se sve zapravo čini da se uništi dostojanstvo žene i majke. U 11. mjesecu bio sam u Mađarskoj, imao sam seminar. I zadivio sam se kad su mi brojne žene rekle, majke, vidio sam dosta trudnica na seminaru, predsjednik Orban je donio takve divne zakone za majke, da su mnoge žene dale otkaz u firmama i posvetile se rađanju i odgoju djece, jer više zarade kao majke, koje su majke koje rađaju i odgajaju djecu, nego da gdje rade, posebno muževi su oslobođeni od brojnih poreza. I Mađarsko se postepeno događa baby boom. To me zadivilo. Zadivilo me kad mi je predsjednik mađarske vlade, bio sam njegov, on je bio domaćin, kad smo molili i rekao, mi u vladi svaki dan molimo himan Duhu Svetom i molitvu Svetog Mihaela. Zadivilo me kad mi je rekao da 60% škola u Mađarskoj drže katolici protestanti. Zadivilo me kad sam vidio kakav vjere u tom narodu, koji želi sačuvati svoju vjeru, svoju kulturu, naravno svoju naciju i sve ono što je kršćansko među njima. Zadivili su me crkve, koje su puno veće nego kod nas. Zadivili me koliko ljudi dolazi. Kad sam imao seminar u Rumunjskoj, nisu došli samo katolici. Došli su i pravoslavci, došli su protestanti, došli su unijati.
I svi su klečali pred presvjetim, svi su molili gospodinu krunicu. Danno noćno, jer smo po danu imali svetu misu, krunicu i predavanja, po noći cijelo noćno klanje. Gdje god idem po svijetu, posebno u Japanu, na moje seminare dođu budisti, šintuisti, dođu svi oni koji traže istinu, jer žele otkriti istinu i ne gubi svoj život. Ako tražite istinu, ako tražite Boga istine, Bog se otkriva. Samo je pitanje ili mi iskreno molimo, ili iskreno tražimo, ili iskreno zazivamo. I ovdje svim ljudima koji sumljaju u svoju vjeru, kažem jedno, nemojte moliti za drugo, da molite za svoju vjeru. Nikad neću zaboraviti jednu gospođu iz mog kraja. Došla mi je da se molim za njenog oca koji umire od ciroze jetre. Doktori su rekli da ima kratko života, od 1-2 dana, da je gotovo. Ta žena je rekla, mi od 30 godina molim za svog oca. Moliti, ja sam rekao, gospođa, vi vjerujete da se vaš otac može obratiti? Ona kaže, pa 30 godina vjerujem, pa ne znam više vi. 30 godina molim, ne znam da li vjerujem više. Je li moguće to Bogu? Rekao sam, molim vas, nemojte moliti više za obraćanje svog oca. Molite za svoje obraćanje. Da povjerujete da je Bog sve mogući u toj situaciji. Što je korist moliti ako ne vjeruješ? Što je korist pitati od Boga, tražiti od Boga ako ne vjeruješ da će ti dati i te ljubi? A rekao sam, ja ću postiti moliti za obraćanje vašeg oca. Rekao sam, dajte mi adresu. Dala mi adresu. 3 dana kasnije došao sam na adresu. Dočekao me čovjek krupni od mene. I rekao mi, što ti tražiš? Ko si ti, ne poznam te. Sam rekao sam Nio Barada. Što hoćeš? Pa Bog me poslao tebi da ti kažem da su ti dani života odbrojani. I prije nego što dođeš njemu na sud, želi da primi sakramente umirujući. Tako da se pomiri sa sobom, sa svijetom i s njime. Čovjek me pogleda oštro i rekao, pre 60 godina ja sam raščistio sa Isusom Kristom. Moj Bog je komunistička partija, on je smisao mog života. Sam rekao, dobro. Ja sam kao prorok učinio ono što sam trebao. Inače, da nisam vam došao i rekao riječ Božju, bio bi odgovoran za vašu propast. Idem kući, ako šta dobim, doću ponovo. Sutra dan sam došao ponovo. Ovaj put je čovjek bio mekši. Pita šta sad hoće tvoj Bog? Ja sam izvadio blagoslovnu svijeću i rekao, prije će ova svijeća, prije će vaša duša napustiti tijelo, nego ova svijeća izgori do kraja. A u blagoslovinu krunicu Isus želi ga imati u rukama kad bude duša napuštala svoje tijelo. Čovjek mu pogleda u čudu, svijeća nije bila ni velika, ni puno debela. Ja sam ga pitao, može li doći katolički svećenik bar da vas blagoslovi? On je rekao, može, ne dođe u civilu, po mraku, da ga niko ne vidi. I najveće sam došao sa kanalnikom Trgijske katedrale, Don Gajan Cvitanićem. I čim smo došli, čovjek se poče ispovijedat. Donio je krokodilske suze. Oplakivao je 60 godina svoje griješnosti. Ja sam prišao u drugu prostoriju. Samo sam čuo kako jeca taj starac. Kasnije mi izgrlja. Zahvalio što sam bio ustrajan. Sutra dan sam došao ponovo. Rekao sam, nisu želi da se posjetite srcu njegovu i srcu njegove majke. A taj starac je veselo digao svoje stare ruke pri smrt. I rekao, ako treba, dovedi mi oca biskupa i svetog oca papu, ne želim u pakao, želim u raj. Idući dan se preselio u vječnost, svijeća još 2 sata gorila nakon njegove smrti. U svom životu ispratio sam brojne ljude od očina Bogu, sve svoje obitelji, preko 20 članova svoje obitelji, sve svoje stričeve, roditelje, bake, djedove. Svi su umili pomireni s Bogom. Vjerujem da molite bar jednu krunicu dnevno. Kad molimo svetu krunicu, mi svakoj zdravoj Mariji blagosljivamo Gospu, blagosljivamo Isusa i molimo Gospu da bude uvijek s nama na času naše smrti. I to se stvarnosti događa. A šta Gospa čini? Kad neko kaže to osobi pored sebe, hvalim Isus i Marija. Je li osoba odgovorila? Je. Kad mi kažemo Gospi, blagoslovljena ti među ženama, ona kaže blagoslovljena i ti, ili blagoslovljen ti, sine moje, blagoslovljena ti, čeri moja. Kad kažemo i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, mi blagosljivamo Isusa, Isus blagosljivlja nas. Ko
koje sreće nebeske. Mi imamo milost da blagoslivljamo Majku Božju i Boga samoga. I Svetoj Mariji stavljamo se po njeni zagovor. Zamislite kad nekome 50 puta danas nešto kažete, zamolite ga. Učinit će nakon prve, nakon druge, treće. Ne može da to ne učinje, nas ljubi. Mi Gospu stalno zazivamo, budi Majko uz nas. I on je tu, grli nas svojim majčinskim plaštom. I što se događa u smrtnom času? Gospa dolazi s anđelima i svoje pratnje da nas odprati u nebesa. Kad sam spremao za smrt baku po mami, sam rekao, bako, gotovo, je došla je Gospa s anđelima. Ona kaže, jedva čekam, digla je ruke sve staračke. Doživjela je 93 godine, 20 godina bila udovica, 3 godine slijepa. Jučer je bio župnik, dao mi svetu ispovijed, svetu pričest i bolesničko pomazanje. Dva dana kasnije nepuna priselila se njena duša u nebo. Dok smo molili uz njeno mrtvo, ali najsmijano tijelo, njena ptičica je prekrasno pjevala. A ja sam čuo baku u nebo kako govori, Antone moj, kako si lijep. Antone moj djeda, njen suprug, 20 godina ranije umro. Bio je visok oko 1,60 m i toliko težak. Nije bio uopće lijep, ali on je u nebu rekla, kako si lijep. U nebu ćemo ima proslavljeno tijelo. To onako tijelo, čisto i sveto, kako bi imali ovdje na zemlji, da ga grijeh nije unakazio. Što želim kazati, ljubljeni moji? Svaki život ima svoj početak zemaljski i svoj kraj. Koliko god se trudili da sačuvamo život, da ga produžimo, dolazi kraj. Kad će Bog poslati svoje anđele i reći, ili kroz šapat vjetra, da će najjasnije osjeći u srcu, gotovo je. Gotovo je, dijete moje, ispunilo se vrijeme, dođi k meni. Blago tebi ako živiš za taj čas. Sveci su živjeli za taj čas, odnosno uvijek su bili spremni za taj sveti čas odlaska Bogu. A mi uvijek odgađamo. Uvijek imamo pješčini poslova koje treba obaviti, a ne sredimo svoj život da bi doista živili sveto. Sveci su svako jutro postavljali jedno jednostavno pitanje sebi za vrijeme svog zemaljskog života, koji je cilj mog današnjeg dana, nebo. Najveći dok su radili isti savjest, odgovarali su koliko su bliže tom cilju. I kad tako idete gledat, onda ćete se najveće stvarno zapitat, je li bolje da gledam televiziju, je li bolje da idem u sportsku kladionicu, u birtiju, diskoteku, ili da uzmem Božje uvijek čitanje, ili molim se biti likronica. Šta je bolje? Po plodovima se raspoznaje stablo. Prošle godine sam putovao s jednom gospođom iz vaše zemlje, slučajno smo sjedili avion jedno pored drugoga. I pitan, čime se bavite, gospođo? Ona kaže, imam sportsku kladionicu. A kaže, kakva je to kladionica? A tu su ti, sinko, ona kaže, sinko moj, aparati za kockanje. A kaže, koliko radite? A kaže, 365 dana u godini, 24 sata dnevno i u prestupnoj godini 366 dana. Svaki dan, non stop, besplatna kava. A kaže, ljudi dolaze unutra. Neki ostaju po dan, dva dana unutra, žene se još gore nego muškarci. Ja se pitam, ne znam točno koliko stotina sportskih kladionica ima u Hercegovini, ali vidim da ih ovdje po vašim gradima jako puno. Ali nisam vidio nigdje u Hercegovini da ima crkva koja je danonoćno klanjanje. Nisam vidio da ljudi prije posla trče u crkvu da se pomole Bogu, a u mom kraju ujutro prije posla je redoviti ritual, idem u sportsku kladionicu, već u 5-6 sati bacit malo na poker aparat da olakšam žep za koju stotinu kuna ili eura. Ovisnost, sve veća, gora. Ja gledam u Njemačkoj što se događa i u Austriji. Njemci su Austrijanci uvijek za korak ispred nas, i ono negativno i ono pozitivno. Ima puno seminara, molitveni susreti seminara, obje zemlje za mlade. Šta mi kaže doktori kad s njima razgovaram? Da su psihijatrije pune mladih ljudi, od 18 i 20 godina. Bilo da se radi o narkomanima, alkoholičarima, oni koji su potpuno pukli radi bilo hedonističkog načina života. Kaže, to je prvi problem. Drugi je da nema obitelji koja u širem srodstvu nema nekog ko nema sidu, ili bar 3-4 osobe koje nemaju neku težu spolnu bolest. Da sam istraživo u Hrvatskoj, po onim podacima koji su dostupni, 48% ljudi u Hrvatskoj koji su spolno aktivni imaju jednu ili više spolnih bolesti.
Kad sam radio ankete među mladima, a radi se o mladima koji idu u crkvu ili koji su se obratili pa idu u crkvu, anonimne ankete, s koliko ste partnera do sad imali odnose, to su grozni podaci. 50, 15, 20 i Bože sačuvaj koliko još više. Negdje se popinje i preko 100. Pa pitan se šta ti mladi ljudi rade od sebe. Ako vam neko 100 puta različi, 100 različi, to sto vas stisne ruku, svako ostavlja otisa, dio sebe i ćete prati ruku. Osjećate ćete se neugodno, pogotovo ako neko ima znojene ruke ili neoprane ruke, nečiste ruke. A što se događa na području spolnosti? To je odnos dva života. Dvije rijeke života se stapaju jedno. I sve što je u meni prelazi onu osobu i obrnuto. Ako je prokleta, prokletstvo prelazi na mene. Mi imamo brojne slučajeve mladi koji su prokleti. Zašto su imali odnose s osobom koja je prokleta? Ne možete biti zaštićeni u vjeri ako živite u grijehu. Imamo brojne osobe koje imaju demološke probleme u Europi. Ne zato što su prizivale demone ili nešto radili protiv prve Božje zapovjedi, nego su spolno griješili protiv sa satanistima. I znali su. A mislili su da to nije opasno. Sreo sam brojne žene koje imaju noćne more. Otkad, dok su spolno griješile. Ja radim s dosta prostitutki. Dolazi na seminare, tražu pomoć. Pitao sam jednu našu koja je radila u Amsterdamu. Doveo je svećenik egzorcist da mu pomogne u rješenju slučaja. Pitao sam je, dobro, je ti kad lijepo? Kaže, nikad. Ali mi je zadovoljstvo kad mi dođe neki katolik koji ima bar troje djece koje nikad nije prevario ženu. Uživan, što sam govorila u grijeh, i stala između njih dvoje, stala na kraj njihovoj bračnoj vjernosti i sreći. Kad je počeo svećenik moliti egzorcizam, radi se službenom egzorcistu, da ono vidje muškarci što je izvodilo njeno tijelo, ne znam da li bi u WC tri dana otišli od straha. Stravično. Demoni se spolnim putem prenose, griješnim putem. Imamo probleme kod mnogih bračnih parova. Nisu se ispovedili prije braka, nisu išli u čistu brak, nisu ispovedili grijehe po broju i po vrsti, da djeca imaju reakcije. Uvijek savjetujem roditeljima tim, ne treba za dijete ništa posebno, moli, vi se trebate ispovediti, vi se trebate pokajati, vi se trebate očistiti. Napravimo svadbe kao da je glamur na banka, 200, 300, 500 zvanika, a ne stignemo se ispovediti kako treba. Ne stignemo duhovno obnovu, pročisti svoje srce, ući u mir Boži. Ja dosta radim s narkomanima. To je ono što sam otkrio raditi s njima. A vidjeli ste od negdje 80. godina i Hrvatskoj, i Hercegovini, i Bosni, cijeloj Europi, pošasti narkomanije. Kad sam ja bio tineđer, u Trogiru je bilo dva narkomana. A sad po anketama koje se provode po školama, preko 50% srednjoškolaca bar jedan po mjesečno konzumira neki vid droge. To ne govorim vam o onima starima. Majke mi često pitaju zašto je moj jedan sin narkoman, drugi nije. Tako je bilo kroz zadnje 30 godina. Sad, nažalost, 600 puta svi oba. Ali ono što smo vidjeli u istraživanjima koje smo provodili, 90% narkomana su djeca začeti iz abortusa ili korištenja abortativnih sredstava, antibaby pilula, spirale. To je strašno. Šta se događa ako žena napravi abortus? Ovdje je dosta majke. Abortus je ubojstvo, ubijate dijete po svojim srcem. Vaša utrova postaje stratište, gdje se ubija plod vaše ljubavi, vašim dopuštenim pristankom. Neka se to zvalo čišćenje. Neka se čak u medicinskim enciklopedijama do 50. godina prošlog stoljeća u nekoj literaturi govorila to su nakupine tjelesnih stanica. Krivo se govorilo. Jer Biblija jasno govori da smo osoba od trenutka začeća kad nam je Bog dao dar života. Da smo kompletna osoba, samo se tijelo razvije. Mi pamtimo koron mozga stanicama tijela i duhom od trenutka začeća. Dnevno je umjetno je oplodnje bilo oplođeno 9 jajnih stanica. 3 su oračeni u trubu majke, a 6 ih je smrznuto. Od te 3 rodila se jedna djevojčica. I kad je progovorila, prvo što je rekla, draga majko, moramo nešto učiniti hitno.
za onih šestero mojih braća i sestara koji su ostali u hladnom spilju. Djevojčica je rekla točan broj i mjesto gdje se nalazi njena braća i sestra. Doktori su ostali u šoku. Od 100 djece začete umjetnom oplodnjom, po podacima koji su na raspolaganju, rodi se samo šestero. Mnoge žene daju da se oplodi više jajnih stanica njihovih. Ta djeca ostaju smrznuta. I znate što se dalje radi s tim oplođenim jajnim stanicama koja su djeca? Ako majke ne dođu po njih, zavisno koje se ustanovi radi, u kojoj evropskoj državi, neke čuvaju stanice 6 mjeseci, najduže 3 do 5 godina. Izvade se iz frižidera, odmrznu, poluju najgorim kiselinama, onda se baci ili u kanalizaciju ili u smetište. Da imamo zdrave duhovne uši i oči, kad prolazimo pored bolnice gdje se čuvaju smrznuta tako djeca, čuli bi njihove krikove i vapaje. Ali smo jednostavno zaglušili se, nismo u duhu. To je stravično što se čini s djecom. Ja nisam protiv životinja, ima puno životinja doma. Ali bolje su zaštićene životinje nego djeca pod majčinim srcem ili djeca začeta umjetnom oplodnjom. Stravično, ali istinito. Danas se u jednoj godini ubije više djece pod majčinim srcem nego se rodi, nego je poginulo svim ratovima 20. stoljeća. Nažalost, u brojnim europskim zemljama više se abortira djece nego se rodi. Uopće nije u privatnim klinikama nužno da se radi popis kad je koja žena učinjena na abortus. To ide na čišćenje. Kad je moja Erika išla na pregled, sam je čekao u čekovnici, pored mene je došla jedna djevojka trudna i rekla je ovdje košta abortus 900 kuna. Jeftinije nego kod drugoga, tamo je 1200, zato sam došla. Sad neko rodite to djete, mi ćemo ga uzeti. Ne, ostavi mi dečko, želim mu sad svetiti. Kasnije će proraditi savjest, psiha. Što se događa kad se ubije djete pod srce, na bilo koji način? Ostaje rana, ostaje grijeh, posljedica grijeha, ne samo na ženu, ne samo na majku, nego i oca djeteta. I po istraživanjima doktora u Americi su ustanovili da 10 puta veći broj suicida kod žene i djevojaka koje su učinile abortus nego kod normalne populacije koja to nije učinila. A šta se događa dalje? Svi mi imamo kuće, sobe. Svi spavamo u sobama, živimo u stanovima. Bi li živjeli u stanu gdje ubijem vaš brat ili sestra? Više njih. Teško. Ne bi. Jer zidovi su puni krvi. Odjekuje taj krik djeteta. Zamislite kako se razvija u utrobi tako ranjene žene djetetu. Ne razvija se normalno psihofizički. Iako poremećaj nije vidljiv fizički, on je ostao unutra u psihi, u duhu. I ta djeca kad se rode, ako nisu u vjerskom duhu odgojena, nisu krštena, nije moljeno na njima, posebno moljeno, ako nisu majke prikazali sve te misli i očevi, ako nisu najprije ispovedili taj grijeh abortusa, onda prikazali sve te mise za posljedice, da saniliraju posljedice, čak i primiti bolesničko pomazanje, obnovili bračni savez, taj grijeh razara obitelj. Dijete pati, traži pomoć gdje? Tamo gdje je najgore, u drogi, alkoholu, seksu, okultnoj glazbi. I se više tone. I se ne osjeća psihofizički sigurno, stabilno, labilno i traži neku sigurnost. Ako ne nađe sigurnost u Kristu, a kako će ga naći ako roditelji ne žive u vjeru? Onda će ga naći ono što je surogat, ono što je obmana, ono što je laž i sve više će tonuti. I zato kad mi dovedu dijete na seminar, onda pustim dijete na miru i posjetim se roditeljima. Jer na djetetu se vidi kako su živjeli roditelji, koliko su živjeli doista sveto, a koliko su bili daleko od Boga. Ljubljeni moji, nikad nemojte zaboraviti, imamo samo jedan život, ovaj život. Ja sam se rodio na 100.000 ljudi kroz svoje seminare i molitvene susrete. Godišnje prođe oko 10.000 ljudi na 3 kontinenta. Bolne se priče što ljudi čuju. E da mi je bila ova pamet, e da mi to neko prije rekao, e da sam to znao. Nikad tako ne bi živio, nikad tako ne bi griješio, nikad. Problem je da danas bojimo se govoriti istinu. Bojimo se da će neko nešto reći protiv nas, da ćemo biti obrukani, popljuvani. A mi smo dužni reći istinu.
Isus prvom pitan, ima četvero djece, s kim će se ženiti moja djeca? U mom kraju, kad se oženi dvoje mladih, onda kažu, Bogu hvala, Nino ni narkoman, bit će dobro. Ne pita se više ima koju školu, ima zanak, jer šta radi, nego Bogu hvala, nije narkoman. Koliko nisko smo išli. Kad pitan ginekologe, bez obzira da li su vjernici ili ne, jer držim seminare mladima, moralno otvoreno govori o spolnosti, držim seminare ne onima koji su samo katolici, nego koji su muslimani, budisti, šintuisti, koji su ateisti, držim seminare o zdravlju. Pitan doktore, kako je najbolje živi spolnost? Je li dobro prije braka mijenjati partner? Je li dobro biti nevjeran u braku, odnosno aj malo probati iskustvo s drugim osobama, grupni seks, ono što ovaj svijet nudi, duh ovog svijeta, što je popularno na televiziji, na filmovima, sve svaki dan što vidimo, griješno i nemoralno. Svi doktori, bez obzira da li su vjernici ili ne, kažu isto, idealno bi bilo živjeti predbračnu čistoću i bračnu vjernost. Idealno bi bilo ako se želi sačuvati biološka plodnost i zdravlje čovječanstva. Svi ostali principi života spolnosti vode do širenja spolnih bolesti, širenja neplodnosti i do izumiranja ljudskog roda. Zato, dragi moji, ako želite da vaša obitelj, vaša potomstva budu sveta, da budu biološki zdrava, duhovno zdrava, psihički zdrava, onda morate početi od sebe. Jer sve ono što vi proživljavate prenosi se na njih. Ako vi živite griješno, nemoralno, ne možete očekivati svetost od svoje djece. Jer duhovi koji tlače vas, prebacit će se na vašu djecu. Jer ako je vama griješnost normalno stanje, onda će biti još normalnije vaše djeci, još će više griješiti. Ali ako se vi ljubite, ako vi molite, ako vi sve to živite, ako djeca vide da se roditelji ljube, da blagoslive jedno drugo, da ujutro majke i otac mole da blagoslive jedno drugo, da imaju vrijeme za drugo i vrijeme za Krista. Ako vi molite anđeo gospodnji kao bračno drugovi, brzo će vam se priključiti vaša djeca. Ako vi navečer sklopite ruku na molitvu, možete sjest, ne morate krećati, onda će se priključiti i vaša djeca. Zašto? Jer djeca vjeruju da roditelji znaju najbolje. I ako ste vi u miru Kristovu, onda će taj mir se više ispunjati vaša srca i blagoslovi i plodovi Duha Svetog koji imaju, sve više će se otvarati. Jer rosa Duha Svetog će ih ispunjati i spoznavat će kako je lijep život u Kristu. Ako vi kao roditelji, posebno očevi, svake nedjelje, a možda i kroz tjedan, idete na svetu misu prvi iz kuće, onda će vas slijediti djeca. Ali ako vi ostanete vani, ne idete u crkvu, ili ostanite izvan crkve da pričate s drugima i zapalite. To mi je najgore kad vidim ljudi na svetu misu dođu da pričaju ispred crkve, na mobitele razgovaraju, pišu poruke. Ako to djeca vide da se vi tako ponašate, da će se oni početi tako ponašati. Što žene reći? Zapitajmo se, ljubljeni moji, u kojoj smo mjeri svjedoci Evanđelja Kristove ljubavi? U kojoj mjeri? U knjizi svog života sam napisao na koji način je čudesno Bog je ozdravljao moju djecu. Čudesa su normalna stvarnost. Bog stalno čini novo. Idući trenutak ne postoji, sutra ne postoji, Bog stvara sutra. Bog sve stvara. Za koga? Za nas, za našu radost, našu ljubav. Da u svemu stvorenom otkrijemo njegovu milosrdnu ljubav, njegovo djelo, pečat njegove ljubavi i stvaralačke moći. Mi u molitvi možemo proći kroz svoj život. Možemo ući u povijest svog roda, povijest svoje zemlje, povijest svog naroda, ali možemo ući u svoje faze svog života. Svi oni trenuci bole i patnje koje smo mi proživili, ako nisu sadržani u Kristu, prenijet će se na naše potomstvo. I u Hercegovini je bio rat, i u Bosni je bio rat, u Hrvatskoj je bio rat. U svakom stoljeću, kad gledate, po 2, 3, 4 rata, sve to ostalo nataložilo se. Brojne bolesti, poplavljene, maštine, potresi, sve ostalo. I danas se događaju bolne tragedije obiteljima. I sve to mi pamtimo. Sve više djece s poteškoćama u razvoju. Sve više djece koji su autisti. Svaki stres koji proživi majka prenosi se na njeno dijete. Baš svaki. Ako majka proživlja, dijete obično
Kod djece se u prvih 8 tjedana razviju svi organi. Tad majka ne zna da je trudna. Majka je užurbana, ne misli na to, a djetetu treba počinjak odmor. A mi imamo neki tempo života, premalo odmaramo, premalo molimo, premalo imamo vremena za sebe. I stalno smo u stresu, stresu na poslu, stresu u kući. U svakom lunarnom mjesecu daljni stres svaki pojačava tu težinu stanja i blokira normalni razvoj svakog organa. I sad zamislite, ako genetski imate osjetljivost na srce već, sklono srčanim bolestima, ako se neki stres dogodio vašoj majci do koje se nosila pod srcem, u onom trenutku kad se razvijalo srce, onda ćete imati još otežavajuću okolnost, još veću sklonost za srčanu bolest i tako za svaki organ. Mi s molitvom idemo i molimo Krista da prođe čitav naš život. Ulazimo u svoje začeće, ulazimo u vrijeme pod majčinim srcem, rođenje, djetinjstvo i molimo Isusa da iscijeli naše traume, patnje, posljedice stresa i šoka. I kad se to događa, kao što je normalno da na suncu potamnimo, tako je normalno kad smo pred Kristom, kad idemo za njim, kad njemu dolazimo, kad donosimo svoje patnje da ozdravljamo, događaju se ozdravljenja. Ponavljam, događaju se ozdravljenja. Događat će se čudesa. Jer je to normalno, to je duhovna zakonitost. Ovo je moja žena Erika. Molio sam Boga kako da mi da, koliko da je visoka, koju školu da ima, kako da izgleda, da budem jedinstveni u duhu i Bog mi se udovoljio. Ovo je moj sin Ihar. Zamislite da imate dijete koje ima hidrocefalus, hipertoničnost, hipotoničnost, probavni poremeći tumor mozga. Da imate dijete za koje već doktori dok je pod majčinim srcem kaže ovo dijete je abnormalno, degenerično. Jedino što možete učiniti je da ga abortirate. Hoćemo to odmah učiniti ili sutra. Što reći doktoru? Prvi šok. Kako uopće mogu pomisliti na to? Kako mogu uopće dati taki savjet? Šta nas Bog uči? Šta nas crkva uči? Te Bog jedini gospodar života i smrti. Ako nam je dao dijete koje je bolesno, degenerično, koje ima teške probleme, to je plod naše ljubavi, to je vidljivi oblik Božeg blagoslova, vidljivi znak, dar. Bog ima plan za svaki život, naš Bog je svet. I njegovi su planovi sveti. To smo rekli doktorima. Pita sam doktora, jeste kad bili bolesni? Kože, da. Šta bi bilo da se vas kolege ubile? To bi bio zločin. A šta je ovo? Zar to nije ubojstvo? Kad bi neki general poslao vojsku u bolnicu da pobije sve bolesnike, šta bi bilo zločin? To je Hitler napravio u Njemačkoj i Austriji. Dao da se pobije svi teški psihički bolesnici, da bude mjesto za ranjenike s fronte. Veliki zločin. Šta se događa danas u bolnicama diljem svijeta? Zločin, ubijaju se djeca pod majčinim srcem. Na Nimberškom procesu nakon Drugog svjetskog rata bili su suđeni doktori Trećeg Rajha i su radili pokuse na djecom, židovskom, ciganskom, svakom djecom. Oni su se pravdali da su to radili po zakonima Trećeg Rajha, pozitivnim zakonima Trećeg Rajha, a bili su osuđeni jer nisu čuvali i štitili dostojanstvo svakog života. Nisu držali Hipokratovu zakletvu. Što je danas? Je li pobjedio duh Trećeg Rajha? Je li moguće da danas se ubijaju djeca pod majčinim srcem? I da se od njihovih malenih tjeresa rade kreme, baze za lijekove, cjepiva i svašta? Nažalost, moguće. Imao sam raspravu s jednom doktoricom koja upravo to radila. Ja sam šokiran. Ona je bila zanesena, kaže, napravila sam kremu za brzo svraštanje, za pomlađivanje majki. Ja sam rekao, zamisli da neko dođe u tvoju kuću ubijeti majku i oca i od toga napravi kreme. Ima bi 100 kila dobre baze. Kaže, to bi bio zločin. A šta je ovo? Tvoji roditelji su bar živjeli 70 godina, a ovo djeca, koliko? 8-9 jedana. I tad je progledala i čitav eksperiment je uništila. Bogu hvala da je progledala. Bogu hvala da je progledala. Toliko nevini se po srcem ubiva. Mi smo rekli, mi prihvaćamo to dijete.
Bog ima znak, Bog ima plan. Ja uvijek ljudi učim tri koraka vjere. Prihvati situaciju. Nije lako prihvatiti teško bolesno dijete. Molite, živite vjeru, držite seminare, molitvene dane, pomažete misije, idete po Africi i Bog vam da za uzvrat teško bolesno dijete. Kako bi se osjećali? Gledano ljudski razočarano. Ali gledano duhu vjere, u miru. I znamo da Bog daje uvijek najbolje, da ima plan s tom situacijom. Ali sad te moramo prihvatiti. I kad je prihvatim, imamo mir u srcu. Drugi korak je zahvaliti Bogu. Teško reći, hvala ti Bože što moje dijete ima tumor mozga. Teško reći, Bože, hvala ti što ima hidrocefalus, hipotoničnost, hipertoničnost. Hvala ti što se možda nikad neće koristiti rukama, nogama, nikad govoriti. Nikad biti slobodno. Nikad biti svoje. Uvijek će trebati nečiju pomoć. Ali smo rekli to. Jer vjerujemo kao što je sunce iznad oblačnog neba, tako da je Božja svemogućnost iznad svake, baš svake situacije. Onda ide treći korak vjere, molite da se u konkretnoj situaciji Bog proslavi. Jer On je gospodar svega, On je iznad prirodnih zakona koji je stvorio. On može iz ničega sve stvoriti, jer je svemoguć. Ali mi ga trebamo moliti, proslavi se u svojoj svemogućnosti i konkretnosti našoj. I kroz 3 godine Bog je stvorio. Ozdravio mog Mihajla. 700 puta je išao na terapiju u centar za djecu s poteškoćama u razvoju. I tamo smo formirali molitvenu zajednicu. Od koga? Od medicinskog osoblja. Molili smo nad bolesnom djecom, s djecom poteškoćama u razvoju, gdje su roditelji naravno dopustili. Često puta su roditelji molili s nama. I tu smo vidjeli koliko su bolji rezultati tamo gdje se s terapijom moli. Ne samo da su djeca ozdravljala, nego su ozdravili roditelji u daru roditeljstva i dobili još pokoj dijete. A zamislite još goru situaciju. Nakon ozdravljenja Mihajla, ponovo žena u trudnoći, molimo za novi blagoslov i trudna je. Doktor vam kaže, vaše dijete nema mozak. Nema mozak. Nemate šta čekati, abortirajte. Ponovili smo. Da smo katolici. I da vjerujemo da Bog sve mogući u ovoj situaciji. Napravili smo 3 koraka vjere. Molili smo Boga da sačuva od srce Eriku. Onda mi je došlo pa smo molili po knjizi Postanka, ti Bože koji si stvorio čitav vidljivi i nevidljivi svijet, stvori mozak naše bebe koja je tvoja volja. I nakon 4 mjeseca molitve dobio sam riječi, stvorio sam mozak vašem sinu. On će biti moj prorok. Otišli smo kod ginekologa. I prvo što je rekao, gdje ste bili dosad, zašto niste abortirali? Možemo to učiniti sad. Žena je već bilo u 8. mjesecu trudnoće. I doktor kaže, možemo sad abortirati to dijete. Stravično. Rekli smo, doktore, samo želimo vidjeti. Gledao je dugo veliko na ultrazvuk. Ja sam rekao, doktore, u čemu je problem? Lista ovo žena. I, kaže, da, doktore, lista trudnoća. Da, doktor, imate datum. Pa kako? Ovo je glava s mozgom. Pa molili smo Isus i stvorio mozak. Postavlja se osnovno pitanje, jel ti vjeruješ da je Bog svemoguć u tvom slučaju, u tvojoj situaciji? Ako vjeruješ, onda ćeš svaki dan u vjeri donijeti Isusa sve što te muči. Bilo da ćeš doći pred križ njegovu kući ili doći u crkvu, ili staviti u njegov kališ svoje probleme. Ako ne prije, onda svake nedjelje i moli da se proslavi u tvojoj konkretnoj situaciji. U svem onom što muči o te reći tvoj život. Ja znam da svaki od vas ima probleme. Znam da bi želili svaki od vas samo propričati. Ali meni ne trebate ništa reći. Ja vam samo prenosim iskustvo vjere, svjedočanstvo svog života i života brojnih drugih. Ali Isusu trebate doći reći. Ne mogu vas sveci ozdraviti, ne može vas Majka Božja ozdraviti. Isus je onaj koji ozdravlja. Samo je pitanje, vjeruješ? Ja svima vama savjetujem, svaki dan pijte kao s Isusom. Možete čaj, nemojte pivo ili bevandu. Kako pijte kao s Isusom? Ne postavite 2 kave na stol, skuhajte kavu, ulijte u šalicu kavu, nemojte tursku pa kasnije gatat. Ja, nažalost, taj dug gatanja i na izgled bezazlena šala mnoge koštala života i psihofizičkog zdravlja. Naravno, grijeh protiv Božje zapovjedi. Ulijte kavu Isusu,
tamo gdje on sjedi, gledajte i govorite što vas muči. Istresite svoju dušu, kažite sve što vas muči, jel te reču. Onda toliko vremena šutite, dopustite Isus da vam da progovori. Na kraju otvorite Božju riječ i pročitajte. I pamtite to, pročitajte više puta to. Pokušajte pamtiti Božje riječi. Jer Božje riječi donose milosna obećanja, snagu. Donose Duha Svetog. I sve više ćete znat Božji jezik. I dolazit će jednostavno različitim situacijama Božja riječ kao utjeh, kao hrabrenje, kao balzam, kao melem. I bit ćete oni koji su sve više u Božjem miru, spokoju. Blagostivajte se. Naučite zazivati Božji blagoslov na svoj život. Na sve one koje vidite. Na putevi kojim idete. Naučite blagoslivlja svoju djecu. Naučite blagoslivlja braćom drugovini drugi. Jednostavno, Bog te blagoslovije, stavi križić na čelo. Naučite svaku večer, ako ne prije, položiti svoje ruke kao roditelji na djecu i pomoliti se da se sisili traume koje imaju tog dana i da je donesi svoj mir. Kroz molitvu posebno radosne klonice možete proći svoj život, život svoje djece. Kad molite za začeće, idealovanje prvo radosno tajstvo, molite da sila Duha Svetog izlije se na taj čas, da zapravo sve ono što je bilo negativno u tom času, možda ste bili u grču, traumu, strahu, molite da sve genetske bolesti koje ste naslijedili, sklonosti bolestima, rane od svojih predaka, da Krist anulira, pokušat ću biti slikovit. Na seminar mi je došla majka i rekla, Mijo, moli za mene, ima sidu. A kaže, kako ste dobili? Pa muž mi je bio u Africi, spavao je s prostitutkom, zarazio se cide, ostala sam trudna, muž je umro cide, ja umiren od cide i ostaje naše dijete 2 godine. Samo. Krstilo se, ali sida je ostala. Ima li pravo to dijete, ili ima li ta majka pravo moli da ozdravio sida, za koji nije kriva, bila je vjerna svom mužu, ali muž nije njoj. Posljedica grijeha da je muž umro, a ona je teško bolesna, i da je dijete bolesno. Ima li pravo moliti? Ne samo da ima, nego je to i potreba, i nužnost, i poziv naš. Da molimo, da se Bog proslavi. Tako ćemo mi večeras prolazi na život. Proći ćemo začeće vrijeme pod majčinim srcem. Mi smo Hrvati, nažalost narod, čudan malo narod. Sa svake godine 6 mjeseci po svijetu, 6 mjeseci kući. Ali 100 puta više čujem psovke i kletve dok sam kući, nego u svijetu. Rijetko kad sam u svijetu čuo kakvu kletvu i psovku, osim Hrvata. Naši Hrvate na ulici prepoznate. Znate, ako neko psuje, proklinje, džavleka, to su naši. Onda samo dođe, kume, ti si naš. Kako znaš? Po jeziku. Nećete čuti od Njemaca, rijetko. Šajze ćete čuti kod njih samo. Nikakvu psovku. Čut ćete samo Krist, govor Boži blagoslov. Nećete čuti Japanaca, Afrikanaca, nikako. Ako mi proklinjemo Boga, psujemo Boga, proklinjemo ni druge, kako možeš očekivati blagoslov? A nama je proklinjanje postalo sastavni dio jezika. Toliko puta sam doživio, djeca se igraju, majke kažu, vidi vražići šta su živahni. Kao, prostite, gospođo, ja sam mislio da je to vaše dijete. Je, ali to u šali, ja kažem. A nema šale. Ili majka dođe dijete, druga kaže, vidi vražića šta dobro usisa. Nije to vražište dijete. To je najgore. Najgore mi je bilo kad sam čuo, ima jedan slučaj, to što je majka sa čerkom na seminar, jedno s mužem, imali se čerku 22 godine koja je bila anoreksična, nije mogla više jesti, nego je jedva na sam kupila hranu. Kad sam molio po lunarnim mjesecima, na drugi mjesec lunarni dijete palo na pod i majka isto grčevito su se tresli. Da sam upitao majku, šta se dogodilo kad ste spoznali da ste trudni? Kaže, rekla sam sadašnjem mužu, bili smo momak i cura, ako me ženi zato što sam trudna, da Bog da bilo prokleto dijete koje nosim. Sad uđite u svoje srce i zapitajte se, dragi moji, koliko puta smo, nažalost, sami izrekli riječi prokletstva ili negativne riječi. Bolje bi bilo da se nisam rodio, bolje bi bilo da se nisam udao, ženio, bolje ovo, bolje ono.
Umjesto da smo raširili svoje ruke, prihvatili situaciju, zahvalili Bogu i molili da se proslavi Bog. Nikad neću zaboraviti jednu ženu, došla mi na molitveni susret u Sveti Križ i kaže, dragi mio, ja bih želila Bogu služiti, ali kao udovica. Šta ćeš napraviti? Jasno ti brak nešto ima, žena želi se riješiti lijepo muža, da je slobodna, da će ona služi Bogu. Šta učini da idem govori, gospođo, gdje vam je razum, kako to možete uopće moliti, nema smisla, neće čuti. Sveti Pavo kaže, iskoristite svaku situaciju za navještaj Isusa Hrista uskrslo. To znači da osoba spozna Božju ljubav, Božju volju. I rekao sam, dobro, ja ću molit. I počeo sam se molit, dao spoznanja. I ona kaže, šta gospodin kaže, kojeg datuma će da umri muž? I vam je jasno da se bavi astrologijom, numerologijom ili zove gatare. A kaže, nije o tome rekao ništa gospodin. A šta je onda rekao? Rekao, ljubljena moja, ljubi me u ljubljenom mužu svome. Uf, to je najgore što sam mogla čuti. Bolje bi bilo da sam nogu slomila kad sam preko crkvenog praga prilazila, nego to čula. Stravično. A me poslušala, obratila se. Spoznala je gdje griješi, gdje ne živi autentično vjeru. Spoznala je da je makrobiotika, akvakultura, da horoskop, astrološki, numerološki i sve one pošasti koje nudi riječ nisu dobre, nego zarobljavaju duh, dušu i tijelo i vodi u vječnu propast. Ljubljeni moji, ono što je grijeh, ono što je karcinom za tijelo, to je grijeh za dušu. Ubiva život. A jedni od najgorih paklenih proizvoda su antibaby pirule. One u sebi imaju dvostruko djelovanje, da sprječavaju trudnoću, a ako se dogodi trudnoću, nisu 100% sigurne, imaju abortativno djelovanje. I zajedno sa spiralom i učinak, vašu utrobu, grlić materince pretvaraju u pustinju da dijete umire pod vašim srcem od gladi. A da majka toga nije ni svjesna. A kako prolaze godine, osjeća nešto neštima, osjeća se veću depresiju, potištenost i pita se gdje je problem. Da nas najveća bolest kao muči čovjek u Europi je depresija. A korijen glavne depresije na, u grijehu, nedovoljno molitvi, odvojenosti od Boga. Kao što dijete ne može bez majke i oca, tako ne može čovjek bez Boga. Izgubili smo. To vjerujem da ono što ste čuli večeras pomoći vam da se više vratite Bogu, da čitate Božju riječ, da spoznate da se doista ljubi na Božja djeca, da imate samo jedan život, ovaj život, da živite vjeru. Ispričat ću još neke slučajeve. U Sloveniji me upoznao sam jednog kemičara. Uvijemo jedan veliki dvorac, ogromni, gdje se organizira svake godine Halloween. 20.000 djevojaka i žena obučeno vještice bude, nakon toga puno suicida u tom kraju. I rekao mi je, možeš li ovaj centar moći prebaciti 5 metara u desno, više nam odgovara za naše rituale koje imamo. Sam rekao, ne, ovdje treba doći katolički svećenik, eksorcist. On kaže, s križem moliti me Isusovo. On kaže, ne, križ je negativna energija. Vidio sam koliko je čovjek u grijehu, u zlu. Pozvao me da dođem kod njega kući. Onda mi je pokazao zid na kojem je puno kristala, prekrasnih kristala. Onda mi je pokazao jedan kristal i kaže, vidiš vojska koja ima ovaj kristal u ratu pobjeđuje. Ja kažem, šteta što te nisam upoznao 10 godina ranije, s jednim kristalom bi riješili rat. On kaže, baš šteta. A šta ako i druga strana ima kristal, onda bi se dobacivali. Ja sam koliko je čovjek zaluđen, potpuno u demonologije. Onda sam ga upitao, jesi se ti bavio reinkarnacijom? Kaže, da, regresijom, da. Istraživao sam što sam bio u bivšim životima. I šta si bio? Prije 7 života sam bio alkemičar u Perziji, 1000 godina. Imao sam prekrasnu kuću, u dvorcu sam živio kralja. Malo je čudno, sve je bilo crno. Žena mi je bila crna, postelja crna, crna koča, crni konji. Bio sam jako omiljen u Perziji. A sam kao, kaže, sigurno si našao gdje ti je dana žena. Kaže, da, to mi je susjeda. I šta si učinio? Pa došao sam kod nje i rekao sam, ljubljena moja susjeda, prije 7 života smo bili muž i žena, mogli bi ponovo obnoviti našu ljubav u krevetu. I šta ona rekla? Ništa nije rekla, samo učinila ovo i nokutirala me.
Zamislite do koje mjere je ljudska ludost. Do koje mjere čovjek može jednostavno povjerovat da će se nekanirat, rodit. Danas ta prazna vjera, krivo vjera, sve se više šire u našoj zemlji, u vašoj zemlji, kroz različite sekte. Nećemo se nikad ponovo rodit. Ja dosta radim s mladima. Ono što je velika pošast u Hrvatskoj, imamo više sotonističkih ćelija nego katoličkih župa. Princip kod svih je isti. Uglavnom su unutra članovi djeca razvedenih roditelja ili djeca kojim se ne živi kršćanski život između 11. i 14. godine života. Stupnjevi koji rade u tim sektama su prvi korak da se odreknu svetih sakramenata kojih imaju. Drugi, da se odreknu ljubavi prema roditeljima i svima koje ljubi. Treći, da vlastitom, da povjeruju reinkarnaciju i suicid jedino rješenje ako nisam sretan ovdje, jer ću se reinkarnirati, roditi u sretnim svijetu. I četvrti, vlastitom krvlju posvjeta Satoni. Ja sam dobio jednu posvjetu od tineđera. Jedna djevojka mi je dala koju smo spasili život. Na brojnim mjestima se događa da se brojni mladi ubiju sebi život. Na jednom seminaru u Hrvatskoj došao je muž sa ženom i rekao, pomognite mojoj ženi. A kažem, tebi, za tebi nije potrebna pomoć. On kaže, ne, ja sam u redu. Ja kažem, na tvojoj se ženi vidi da si ti posjećan Satoni i da si minificirao. On kaže, zar se vidi? Ja kažem, da. I si posjećan Satoni krlju ili vatrom ili jedno i drugo. On je rekao, jedno i drugo. On ti ispričao što je radio. Idući dan zajedno sa župnicima iz tog dekanata, otišli smo moliti na mjestima gdje je ta ćelija funkcionirala. On je jedini koji još nije napravio suicid. Svi ostali su se ubili. I tad je župnik gorko zaplakao i rekao, bilo mi jasno da suicid i brojni tineđera prije 3-4 godine u mojoj župi, to pred krizmu, nisu slučajnost, nego doista postanje neke sekte. Đavo želi pošto poto uništi naše dostojanstvo. Želi ubiti našu djecu. Želi ubiti svakog od nas. Želi ukrasti naše vrijeme. Želi našu vječnu propast. A Isus na križu nas čeka. Njegove su ruke raširene da nas zagrli, da nas iscijeli, da nas ozdravi. On sa svoje božansku ljubav uvijek može više stavnuti nego mi možemo pasti. On nas čeka, čeka i čeka do smrtnog časa. Zato raširimo večera sve ruke i bacimo se Isusu u krilo. Pokajmo se za svoje grijehe i odlučimo da ćemo stvarno živjeti evanđelsku ljubav, da ćemo živjeti po Božim zapovjedima, da ćemo se hraniti Kristovim tijelom, živjeti sakramentalno. Kad smo u grijehu, mi smo već u smrti, vječnoj smrti. Kad otiđemo na svijetu ispovjed, ispovjedimo svoje grijehe po broju po vrsti, naš životni preznak od minusa postaje pozitivan, spašeni smo. To znači nećemo pakao. Ali ako ne damo zadovoljštinu za svoje grijehe ovdje na zemlji, čeka nas čistilište. A tamo nema. Niko ko će nam dati neku ljubav, ko će nas razumjeti, ko će nas utješiti. Tamo ostaje patnja u vatri pročišćenja. Kad sam slomio u ruku prije 3 godine, mislio sam, kad mi je doktor namištao, u 20 sekundi vidio sam sve zvijezde na nebu i počivao sam, ali ne u Duhu Svetom. Nakon mjesec dana skinut je gips, mislio sam sad će biti sve dobro. Onda je trebalo par mjeseci gimnastike, terapije, da se vrati gipkost. Tako i nakon grijeha. Nakon grijeha je ranjeno naše tijelo, duh, naša duša. I potrebno je moliti grijehe za zadovoljštine. Potrebno je moliti da dobije milost da možemo oprostiti sebi, drugima i drugi nama, da smo pomirili sa sobom, sa svijetom i s Bogom. Uvijek volim kazati iz povjedovnice Tuška Bina. Ulazimo prljavi, izlazimo čisti, a nakon ispovjedi Isus nas poziva, dođi na moju gozbu, da iscijelim rane tvoje, da nahranjen mojom milošću možeš spoznat koliko si bogat u meni i živit novi život, život svetosti. Zato vas molim sad u ljubavi Božoj, onako kako želite da Isus vama kaže čisto i lijepo, kažite osobi pored sebe, živi sveto, živi u vačevskoj ljubavi. Thank you.
i Duha Svetoga. Amen. Vjerujem u Boga Otca svemogućega. Sina njegova jedinoga gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijom Pilatom, raspela svetom i pokopan, sašao na pakao treći dan uskrsno od mrtvih, uzašao na nebesa svijetle desnu Boga Otca svemogućega, od onom će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, vjerujem u Crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koji neka umnoži našu vjeru. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koji neka učvrsti naše ufanje. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koji neka usavrši našu ljubav. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i grijehe vjekova. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od patenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Kraljice mira, Majko draga, spasi strana ove zemlje, do nje smo Ti jade svoje i u njima svoje. Po noći 35, jer ne spavate po noći, ima toliko komaraca i zmija, da se samo zavučete u mrežu. Nakon 7 dana bio sam potpuno psihofizički iscrpljen. Sjel sam na krevet, zadnje kapi suze su izlazile, rekao sam Isuse, zašto mi ovdje doveo? Bio to muslimanski dio Afrike, gdje ima dosta islamista. Pa ti znaš da ima ženi 4 djece, kako će Erika sa 4 malene djece? Ja ovo neću izdržati. To dok sam plakao i pitao zašto si me ovdje doveo, čio sam u srcu riječi, ovdje sam te doveo da napraviš baziliku moje majke, kraljice mira, u džungli, u Africi. Ozvonilo mi srce od radosti, digao sam ruke i počeo plesat. U trenutku se sve promijenilo. Jutro sam rekao svećeniku Martinu, zagleda ga i kaže, ovdje ćemo napraviti baziliku, kraljice mira, Gospe Međugorske. On me gledao u čudu i rekao, mislio sam da te nikad neću vidjeti.
Onda je rekao, kako kamen? Ovdje nema kamena. 400 km je do prve kamene građevine ovdje, nema kamena. Ja sam rekao, neki u Africi, u džunglama traže slonove, drugi rijetke životinje ili biljke, mi ćemo tražiti kamen. 2 godine smo tražili po džunglama kamen i našli ga. Donijeli smo strojevi iz Njemačke i počeli urezati kamene blokove. Imate u knjizi na zadnjim stranicama, u novom izdanju će biti gotova crkva. Je crkva sastavljena krovi i čekamo da otac biskup je blagoslovi. Napravili smo prekrasnu baziliku Kraljice Mira. Od čega? Od novca koji dobijemo za CD, vaših priloga za knjige i vaše milodari. Zahvaljujući dobroti malih ljudi, napravili smo akciju veliku Moj kamen za Afriku. Jedan kamen košta otprilike 3-4 eura dok se iskopa, oblikuje i dok se stavi. Napravili smo prekrasnu crkvu. Ali ne samo to. Prošle godine u Burundi je bila velika glad, velika suša i mnoge majke su ostale bez mlijeka, pa smo poslali 2 kontejnera baby mila mlijeka za malu djecu i spasili na 1000 života. Pomažemo 3 karita, sve zahvaljujući prilozima malih ljudi. Za mene ništa nije potrebno, nema sve mandarina, toga živim. Ali upravo zahvaljujući prilozima dobrih ljudi, naš je misijski rad uspješan. Zašto ono govori? Kad budete čitali knjigu, vidjet ćete nazad naš misijski račun. Ako neko osjeti potrebu da donira 20, 30, 50 maraka, od srca vam hvala. Iduća crkva koju radimo, radimo je u Burundiji, u Afričkoj maloj zemlji gdje su katolici manjina. Želimo napraviti crkvu posvećenu Duhu Svetom. Što ću reći na kraju? Od srca vam hvala što ste došli ovako lijepom braju. Lijepo vidjeti dvoranu, kino salu, sinoć vjenčani salon, dukom pun. Lijepo vidi srca koje iskreno more. Lijepo je osjetiti vjeru ovog naroda. Tamo gdje ima vjere, proslavljaš se Božja svemogućnost. Još jedan put uđimo svoja srca. Duhu zagrlimo se oni za koji smo molili. Sjetimo se svih svojih pokojnika. I svih onih pokojnika koji su živjeli na ovom kraju, u ovoj zemlji prije nas. Nek i po ovom blagoslovu Gospodin bude milostiv. Onda ga nemojmo zaboraviti, imamo samo jedan život. Ovaj život da živimo vjeru. Više od pola mojih prijatelja pokojna. Neki su živjeli 10, 15, 20 godina, neki 35, 40. Uglavnom sve ih je smrt pokosila iznenada. Mi ne znamo ni časa, ni kad će nas Bog pozvao sve. Jednom prilikom pričao mi je moj prijatelj kardinal Puljić, Vinko, ima je krizme, ne župi. I došla mi jedna bakica i kaže, oče kardinale, imam problem, kakav, draga majko? Pa kaže, imam 88 godina, zdrava sam kicvancik, a osjećam da je vrijeme da umrem. Kako ću umrijeti kad sam zdrava? Obično umirem od bolesti. On je blagoslovio i rekao, draga majko, Bog nas zove sebi kad je punina vremena. Završio je krizmu u župi. Župnik je došao do kardinala Puljića i rekao mu da je ona bakica. Pamti se, župnik je sjeća se da se pričestila, nakon toga se vratila na svoje mjesto, sjela i umrla. Sveta smrt pripravna je išla. Ovdje sestra Svjetlana ne donijela knjige pokojnog velikog egzorcista Rufusa. Ja sam puno od njega naučio, puno smo surađivali na brojnim seminarima. Zadnji čas u njegova života, 12 sati prije smrtnog časa, došao mu Isus, počeli mu srce teže radi, jer ako mu je Rufus, ne treba ti doktor, gotovo je, ideš k meni, pripravi se. Onda najprije traži oproštenje svih onih koji povrijedija, bilo da ima dostatno vremena za njih, bilo svjesno ili nesvjesno, posebno od onih za koji nima vremena za razgovore. Onda je zazvao, molio za sve one koji su bili na njegovim seminarima, još jedan put zazvao blagoslov. Osjetio je veliki mir i radost i nakon duge molitve uzdigao je ruke i Bog je pozvao k sebi i išao u nebo. Ako živimo s Bogom, onda ćete budimo sigurni, čas naše smrti, biti najsretniji čas jer bit ćemo spremni. Bit ćemo spremni za odlazak Bogu, svjesni da smo učinili dobar zadatak, dobro poslanje, sveto poslanje. Svjesni da je Bog po nama ispisao novu stranicu evanđelja njegove ljubavi. Onda će oni koji nas budu
nosi naše mrtvo tijelo na mjesto vječnog počinka, s pravom reći kako je bilo divno poznavati osobu Bogu, kako se Bog po nje čudesno proslavi i objavio novu stranicu njegove ljubavi. Vjerujem da je ono što ste čuli i ovo što smo molili, pomoći meni i vama, da živimo tako, da živimo sveto. Ostanimo povezani u molitvama, možda ćemo se vidjeti još koji put ovdje ili negdje drugdje u Hercegovini, nekoj sali, dvorani ili crkvi. Ako se ne vidimo ovdje na zemlji, vjerujem da ćemo se vidjeti u nebesima. Ostanimo povezani u molitvi, ljubavi, do vječnosti Gospodinu. Na sve vas, na sve vaše, na sve one za koje se Bogu molimo i molite, na sve puteve vaših života, na sve rodove vaše, zazivam Boži blagoslov. Nek vas po zagovoru naše nebeske majke na svim životnim putevima uvijek vodi, brani, štiti, blagosilja, sve mući dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Sutra smo u Slovićima.